Dobar dan i dobrodošli u travanjski obilazak vrta. Svašta se događa u malom gradskom vrtu, sve je počelo zeleniti, cvjetati, baš se osjeća proljeće u punom zamahu, a krećemo odavde, od moje sjenovite gredice. Ovo malo sunčeve svjetlosti koje dobije sada rano ujutro, znači negdje oko 9 sati, to je to. Možda nekih pola sata do sat vremena. I ostatak dana je ova gredica u sjeni. U njoj sam birala biljke koje su atraktivne, različitih tekstura, različitih boja, a koje su fantastične za sjenu. Posebno ću ih obraditi, baš u jednom videu o biljkama za sjenu, odnosno za hlad. A sada krenimo dalje u razgled vrta, moram vam puno toga novog pokazati. Ovdje sad vidimo onaj ljetni dio vrta koji će se razbujati baš na ljeto. Biljčice su tek počele nicati, tako da evo malo ću vas provesti. U pozadini vidite prekrasan vatreni trn ili pirokantu koji pletem po ogradi. Ono što bih vam htjela pokazati, znači on ima prekrasne cvjetove, sada su trenutno u pupu, ali evo da vam pokažem na grančici. Znači sve ovo tu su mali pupovi koji će cvasti brojnim bijelim cvjetićima i on će izgledati poput čipke. A na jesen će nas nagraditi crvenim i narančastim plodovima. Ovdje tu, evo, krenuli su prekrasni sedumi, znači oni će se jako lijepo razgranat. Njima je tako svejedno kakvo je tlo, je li sjenovito, je li sunčano, je li bogato, zalijevate li ili ne. Oni samo rastu i nagrađuju nas svojom ljepotom. Naš travnjak, odnosno livada, se polako budi i gledajte kakva lijepa iznenađenja imamo. Čak 2 djeteline sa 4 lista. To je baš užitak kad ih ovako možete naći, baš razvesele i uljepšaju vam dan. Narcise u našem vrtu još cvatu i najdraža mi je ova sorta. Predivna, mirisna i cvate cijeli ožujak i travanj. Evo i prekrasnih biljčica koje smo sadili na jesen. Ovo ovdje je indijski jorgovan koji će cvasti onako jednoj prekrasnoj ciklamastoj boji, magenta boji. I očekujemo da će narasti jako visoko. A ovo iza u pozadini, to je onaj predivan klematis u žutoj boji u obliku zvončića. On će na svojim cvjetovima negdje krajem ljeta iznenaditi, ali vidite da jako dobro napreduje, primio se, ima lijepe zelene listiće i krenut će puzati po ovoj ogradi. Ovo ovdje, što je jako rezano, sjećate se moje predivne kadulje, hot lips. Možda ćete se pitati zašto sam ju jadnu toliko orezala. Ne brinite se, za jedno mjesec dana ona će biti opet onakav veliki grm, pun onih divnih cvjetića. A ovo je potrebno jer stvarno se svake godine razdivlja kao luda. A sad krećemo po redu, bujno zelenilo. Znači ovo tu prvo nam je hortenzija. Kao što vidite, ja ju uzgajam u tegli i ono što me veseli, svuda na novim granama možemo vidjeti male pupove. Znači tu će nastati one prekrasne kugle, velike. Evo ga. Idemo dalje. Naša kurika je spremna za orezivanje. Zaista, evo, malo se razdivljala, ali ja ju svake godine režem onako jednu kuglu prekrasnu, tako da ima i jedan oblik.
A ovdje je i njezina mladica, evo ga, koja će isto tako uskoro postati kugla kao i njezina mama. A o razdjeljivanju kurika ćete moći više vidjeti u videu o razdjeljivanju biljaka. Vrlo je jednostavno. Ova biljka koja ovako lagano sada kreće, zove se riblja metvica, neki ju zovu i kameleon biljka. Od nje očekujemo onako slap koji će krenuti, samo pazite, vrlo je invazivna. Evo, meni se čak širi ovdje i izlazi, ne znam koliko vidite. Evo, širi mi se ovdje, izlazi znači iz ove donje tegle, ovdje vriježama u ovu teglu. Pakujac se već razelenio. Očekujemo evo prve cvjetove, plavkaste, zaista divno. Ukrasne trave, postojane i koje donose zelenilo općenito vrtu. Evo, razbujala se i lavanda, razbujala se je i melisa, odnosno matičnjak. Evo, vrijeme je već da je lagano berem za čaj. Metvica krenula fino, floks koji fino ovako lijepo cvijeta i spustit će se ovdje lagano svojim cvjetovima. Evo, kad gledamo ostatak vrta, zaista sve dobiva prekrasnu zelenu boju. Evo i predivne biljke za popunjavanje recimo prostora, a to je vinka minor, odnosno mala vinka sa malim cvjetovima. Ovdje još imamo i beris koji sam posadila, a koji ne bi trebao biti ovako bijeli, nego bi trebao biti u rozoj boji. Evo, čekamo da procvate, prvi pupovi su tu, pa ćemo vidjeti što sam ja to zapravo kupila. I ova velika hortenzija, predivna. Naravno, tu su i moje salatice, začinsko bilje, mrkva, luk koje sam sadila. Što se tiče naših sukulenata, predivno su preživjeli zimu, baš na ovom položaju, bez ikakvog pokrivanja. I uskoro će biti spremni za malo rasaditi, odnosno malo srediti te teglice da dobijemo onaj lijepi efekt punoće. A evo i naše ruže. Ako se sjećate, nju sam plela. Znači, ono što sam saznala, ako ju savinemo pod kutem najmanje 45 stupnjeva, ona će bolje puštati izdanke. I sada ja imam fino popunjen ovaj tu dio i nije da mi je samo otišla gore na vrh. A ovako ona izgleda na vrhu. Zajedno sa jorgovanom, predivna, ali napokon smo uspjeli popuniti i ovaj dio, odnosno video o ruži penjačici, kako možete i vi svoje pomoći. Evo, tu u ćošku vidite i mali projekt novi koji ćemo raditi sa cigoma, ali o tome više drugom prilikom. Procvale su i moje najdraže đurđice, to mi je najdraže cvijeće, najdraži miris. Završavamo tamo gdje smo i počeli, u mojoj sjenovitoj gredici. Uskoro će i sunce u potpunosti nestati sa ovog dijela, ali biljke će ostati lijepo i postojane. A ovo su hoste iz mog vrta koje sam razdijelila i koje već putuju diljem Hrvatske vrtlarima i vrtlaricama koji su mi se javili. Hvala vam na vašoj podršci. A vas pozivam, kliknite na ovo dugme subscribe ili pretplati se. U potpunosti je besplatno, a vaša podrška mi puno znači. Lajkajte video, podijelite ga. Možda ću uskoro dijeliti i neke nove biljke. Budite mi dobro. Pozdrav!